uvek smo i otac i majka i svi smo porodično i obilazili lepa prirodna područja i da kažem ovdje nam je Sopotnica u Prijepolja, inače sam iz Prijepolja poreklom, tako da to mi je baš ostalo još od malena. Svako ko voli prirodu, svako ko voli planinu, trebao bi da se malo oko toga angažuje i da pogleda koje su čari tog planinarskog vodiča. Pored toga imali smo sjajne obuke, imali smo i orijentaciju, imali smo također u orijentaciji čitanje karte, kompas kako da koristimo. Pored toga imalo je dosta i predavanja i o psihologiji i uopšteno i o zaštićenim područjima i kako trebamo da utičemo pozitivno i na ljude koje vodimo i uopšteno na našu sredinu, kako da promijenimo nešto i kako da učinimo da ova sva lepota koja je, da kažem, kod nas ostane takva kao što jeste i da to čeka i buduće generacije. Bilo bi mnogo lepo kada bi više rendžera uticalo i na omladinu i na ljude oko sebe i da jednostavno dobijemo tu neku svijest o tome da sva ta priroda na kraju ostaje budućim generacijama i svima nama, tako da to je ujedno dobro, da kažem, za sve nas.